Nakon što su obišli zgradu stalne službe suda u Krapini, ministar Ivan Malenica i gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović održali su sastanak u gradskoj upravi. Mi smo razgovarali o funkcionalnom spajanju jedinica lokalne samouprave, dakle o projektu koje je Ministarstvo pravosuđa i uprave zajedno sa Ministarstvom financija provodi. Dakle, to je projekt vrijedan preko 15 milijuna eura i ono omogućuje jedinicama lokalne samouprave da se međusobno povežu i tu je zapravo idealna pozicija i grada Krapine u odnosu na okolne jedinice lokalne samouprave. Zapravo oni su zajedno činili i bivšu općinu Krapina, tako da su i bili povezani, a zapravo sada ovaj projekt omogućuje da se ostvari određena financijska korist od tog zajedničkog obavljanja pojedinih poslova i to, o tome smo danas ovdje razgovarali i o eventualnoj promjeni samih kriterija i odluke Ministarstva financija za dodjelu sredstava. Znamo da su neke općine i gradovi na području naše županije počeli raditi zajedničke službe, normalno da bi i drugi, pa je bilo i tu ovako dosta nepoznanica, tako da svi malo onda čekaju dok dobe više informacija, pa smo malo i taj dio prokomentirali, jer mislim da se svi suočavamo, ne samo gospodarstvo sa nedostatkom radne snage, nego i u lokalnoj upravi, evo, malo tko se već odlučuje da bi išao u upravu, ali tako da je teško dobiti ovaj kvalitetan kadar, pogotovo sa iskustvom, a uvijek nam iskustvo treba. Mi smo kao grad sa našim susjednim općinama, mi već smo na neki način i prije bili funkcionalno spojeni, mi imamo zajedničko komunalno poduzeće, zajedničko poduzeće, dakle, za vodovod, imali smo i zajedničkog poljoprivrednog redara. Gradonačelnik je ministra upoznao sa stanjem sudskih zgrada. Gradonačelnik je ministra upoznao sa stanjem sudskih zgrada na području Krapinsko-zagorske županije. U Krapini u Zlataru danas se otvara ispostava u Pregradi, su u dobrom stanju, u energetsku obnovu ide zgrada u Klanjcu, ono što nam je želja i o čemu smo također razgovarali, da se sad onda u narednom periodu iznađe mogućnosti obnove zgrade suda u Donjoj Stubici. Normalno da ništa ne možemo riješiti preko noći, ali evo prvi koraci su već bili napravljeni, pa ćemo u svakom slučaju gledati da se u vremenima pred nama iznađe i ta mogućnost. Mislim da onda praktički sve zgrade ostaju, barem na području naše županije, budu uređene i funkcionalne i evo na taj način primjerene onome što se u njima radi, a to je sudovanje i sudstvo. Tu smo dogovorili nekakve nove korake u smislu obnove same zgrade suda, odnosno zamjene rasvetnih tijela unutar zgrade stalne službe ovdje u Krapini. Kao što je gradonačelnik istaknuo, dakle, obnavljamo također zgrade pojedinih stalnih službi ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji. Dakle, neki projekti su u tijeku za sljedeću godinu, a neki će biti planirani za godinu iza. Što se tiče same ažurnosti suda ovdje u Krapini, odnosno stalne službe u Krapini, dakle, ažurnost je na zadovoljavajućoj razini, bez obzira na štrajk. Ministar je podijelio dobre vijesti za Krapinčane što se tiče obiteljskih predmeta na sudu. Dakle, mi smo zadnjim izmjenama zakona o sudovima išli u smjeru specijalizacije obiteljskih, odnosno otvaranja obiteljskih odjela i specijalizacije sudova. Svjesni činjenice da ima velik broj predmeta, obiteljskih predmeta ovdje na sudu, odnosno stalnoj službi ovdje u Krapini. Dogovor je zapravo da građani s područja Krapine ne moraju ići u grad Zagreb, već da će se ti predmeti ovdje rješavati u stalnoj službi u Krapini. Tako da, evo, to je jedna dobra stvar za građane koji imaju sporove iz područja obiteljskog prava. Grad Krapina je pak prva jedinica lokalne samouprave s područja Krapinsko-zagorske županije koja je krenula s katastarskim izmjerama. Napravljene su 4 katastarske izmjere za 4 katastarske općine. Dakle, to je stvarno, stvarno puno. Mi smo sad od Državne geodetske uprave tražili još da se 2 katastarske općine naprave izmjera Škaričevo i Krapina. Ali zašto to govorim? Zato jer su jednu veliku, veliku ulogu imali zaposlenici gruntovnice, zaposlenici suda. Evo, i o tome sam upoznao
ministra, jer stvarno su odradili jedan jako velik posao i evo na tome zahvaljujem i tim djelatnicima u gruntovnici, ali i ministarstvu evo što podržava takve projekte. Nakon posjete Krapini, ministar Malenica uputio se u Pregradu, gdje je otvorio stalnu službu Općinskog suda u Zlataru u Pregradi za područje općina Desinić i Hum na Sutli te grada Pregrade.